52 najbolje ekipe iz Županije odmjerile su snage u dvorani osnovne škole Tenja. Među njima bila je ekipa iz osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Koške. Marko i Josip sa strpljenjem i fokusom primili su se posla za koje imaju 3 sata. Zadatak je izraditi poljski WC. Hoćete znate sastaviti? Pa valjda hoćemo, trudit ćemo se koliko možemo. Zašto si se uopće zanimaš za ovakav dio, a ne recimo ne tičemo žena robotiku ili nešto? Zato što mi je ovo zabavno i jako volim to izrađivati, jako volim izrađivati stvari. Jeste podijelili posao, ko će šta raditi? Da. Inače, jeste dobar tim, kako surađujete? Da, dobri smo. Zašto tebe ovo interesira uopće? Pa, volim isto raditi sa drvetom, tako isto doma radim i tako. Očekujete prolaz na 3. kolo državno natjecanje? Pa, očekujemo. Domaći na osnovnu školu Tenja predstavile su Sarah i Emily. Svim govore, ja sam dosta kreativna pa sam odlučila malo više zagledati u to. Kažu obično da se nekako u školama predstavlja na tom tehničkom raditi s rukama i to sve, o to je istine, koliko radite, ovako inače, nešto zabavno, tako su? Pa većinom radimo neke zabavne stvari na tehničkome i ono, bude dobro. Ja obožavam izrađivati stvari, od malena sam htjela izrađivati nešto, ali nikad nisam mogla. I onda kad sam čula da imaju modelari, prijavila sam se i sad sam sretna što sam stigla na županijsko natjecanje. Interes za modelarstvo i općenito tehničke stvari velik je u Osječko-baranjskoj županiji među mladima. Na školskoj razini bile su čak 234 ekipe iz 23 osnovne škole i 3 centra tehničke kulture. Mlade je rad s rukama i itekako zanima, kaže voditelj županijskog centra Hrvoje Kereta. Svi misle dolaskom ovog STEM područja da su djeca sve manje i manje zainteresirana radom rukom ili obradom drveta, ali to nije istina. Znači, mi možemo reći da je puno veća zainteresiranost mladih, znači u osnovi škola učenika, za bavljanje ovakvom vrstom izvannastavnih aktivnostima u području tehničke kulture nego što bi to prije bilo na nekim robotika, 3D modeliranje ili nekakvo programiranje. Najbolje 2 ekipe s natjecanja ostvarit će pravo nastupa u 3. kolu, odnosno državnom natjecanju koje će se održati od 26. do 28. svibnja u Stubičkim Toplicama.